Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Jeder Deutsche noch in tausend Jahren muss mit heiligen Schauern das Wort Stalingrad aussprechen und sich erinnern, dass dort Deutschland letzten Endes doch den Stempel zum Endsieg gesetzt hat. Čuli ste govor Reichsmaršala Hermana Geringa, drugog čovjeka nacističke Njemačke i zapovjednika Luftwaffe, njemačkog ratnog zrakoplovstva. U tom govoru kojeg je održao 30. siječnja 1943. Gering je rekao da će za 1000 godina Nijemci sa svetim strahopoštovanjem izgovarati riječ Stalingrad. I nakon 1000 godina Nijemci će se sjećati mjesta na kojem je konačno zapečaćena njemačka pobjeda. Ali samo dan nakon tog govora, poručnik Crvene armije Fjodor Mihajlović Ilčenko, probijajući se sa svojim vojnicima kroz njemačke položaje u Stalingradu, naišao je na visokog njemačkog časnika. Časnik je Ilčenku rekao da njegov glavni zapovjednik želi razgovarati sa sovjetskim glavnim zapovjednikom. Ilčenko je odgovorio da njegov zapovjednik ima pametnija posla i da će njemački zapovjednik morati s njim razgovarati. Ilčenko je svoju priču ispričao Aleksandru Vertu, ratnom dopisniku BBC-a i Sovjetskog saveza. Pozvao sam nekoliko svojih ljudi, 12 vojnika i 2 oficira, i oni su mi se priključili. Naravno, svi su bili naoružani. Tada smo nas troje ušli u podrum. Sada je prazan, ali trebali ste ga vidjeti tada. Bio je dupkom pun vojnika, na stotine. Gore nego u tramvaju. Bili su prljavi, gladni i zaudarali su. A kako su samo bili prestrašeni. Svi su oni pred vatrom bacača pobjegli onamo dolje. Konačno sam uveden u Paulusovu sobu. Ležao je na željeznoj postelji u uniformi. Bio je neobrijan, a ne bi se baš reklo da je bio dobro raspoložen. Onda došao je kraj, primijetio sam. Nekako me jadno pogledao i kimnuo. Njemački general Raske rekao je: "Imam jednu molbu. Morate ga odvesti u pristojnom automobilu, pod propisnom stražom, kako ga vojnici Crvene armije ne bi ubili kao nekog skidnicu." 31. siječnja 1943. godine, dan nakon Geringovog govora i na 10. obljetnicu dolaska nacista na vlast u Njemačkoj, feldmaršal Friedrich Paulus predao se zajedno sa svojom opkoljenom 6. armijom. Neke skupine njemačkih vojnika pružale su otpor do 2. veljače, a onda je sve bilo gotovo. Titanska borba za Stalingrad završila je pobjedom Crvene armije. Ali bitka za Stalingrad počela je u proljeće 1942. Do kraja veljače 42. velika sovjetska ofanziva izgubila je zamah. Na sjeveru njemačke su snage opsjedale Leningrad. Taj opkoljeni grad bio pod stalnom vatrom njemačkog topništva i zrakoplovstva. U gradu je vladala strašna glad. Na središnjem dijelu fronta, nakon strašnih zimskih bitaka, njemačke snage odbačene su i do 200 km od Moskve. Na južnom dijelu fronta bojišnica se protezala od Orela preko Kurska i Harkova do Taganroga na obali Azovskog mora. Ali u proljeće 42. počelo je otapanje snijega na istočnom bojištu. Prvo je smrznuta zemlja postala more blata, ali to se blato moralo kad tad osušiti. Obje su se vojske spremale za trenutak kada će zemlja opet moći podnijeti kretanje milijuna vojnika i desetaka tisuća tenkova i topova, govori profesor Tihomir Ponoš, novinar Vjesnika.
Poratni događaji u zimi 1941. na 1942. su u Sovjetskom savezu dosta podigli moral. Moskva je obranjena, tu je čak bilo i nekoliko prvih uspješnih protuudara Crvene armije, a Leningrad je uspio izdržati tu najgoru zimu u svojoj povijesti. To je dovelo do zapravo prilično nerealnog optimizma u javnosti. Prije svega protuudari na središnjem dijelu fronte samo su djelomično uspjeli. Njemci su doduše bili donekle oslabljeni, ali su se i dalje držali i dalje su bili i relativno blizu Moskvi i bili su i dalje moćni, iako više nisu mogli pokrenuti blitzkrieg po cijeloj dužini fronta kao što su to mogli učiniti 1941. Iako je Crvena armija u zimskoj ofenzivi na nekim mjestima odbacila njemačke jedinice i do 200 km od Moskve, njemačke snage držale su gradove Ržev i Vjazmu, a ti su gradovi bili udaljeni 130 km od glavnog grada Sovjetskog saveza. A nitko nije bio siguran da u proljeće Wehrmacht neće pokrenuti svoje snage opet prema Moskvi. U glavnom gradu Sovjetskog saveza jedva da je bilo povrća. Sljedovanja kruha varirala su od 400 do 800 grama po stanovniku. Pričuve krumpira i povrća ili su opljačkale njemačke jedinice ili ih je preuzela Crvena armija. Lijekova nije bilo, vađenje zuba i manje operacije rađene su bez anestezije. Vladala je nestašica šećera, masti, mlijeka i duhana. Na ulicama pušenje cigareta naplaćivalo se 2 rublje za jedan dim. U slobodnom dijelu Sovjetskog saveza širile su se priče o zločinima posebnih jedinica SS-a i Wehrmachta, o masovnim ubojstvima i streljanju talaca za svakog ranjenog ili ubijenog njemačkog vojnika. U Sovjetskom savezu ključala je mržnja prema njemačkoj vojsci. Novine, radijske emisije i filmski žurnali bili su puni pjesama, priča i pisama o ratu. Jedna od njih je i pjesma u prozi Alekseja Surkova, napisana krajem 1941. Ja sam Rus, vojnik Crvene armije. Domovina mi je stavila pušku u ruke i poslala me u borbu protiv mračnih hitlerovskih hordi što su prodrle u moju zemlju. Stalin mi je rekao da će bitka biti teška i krvava, ali da će pobjeda biti moja. Čuo sam Stalina i znam da će biti tako. Moje oči vidjele su tisuće leševa žena i djece kako leže duž željezničkih pruga i cesta. Ubili su ih njemački lešinari. Suze žena i djece pale moje srce. Ubojica Hitler i njegove horde platit će za suze svojom vučijom krvlju, jer osvetnička mržnja ne poznaje milosti. U takvoj su se atmosferi Stalin i Stavka, sovjetsko vrhovno zapovjedništvo, pripremali za proljeće i ljeto 1942. godine. Što se tiče sovjetskog zapovjedništva, stanje je bilo donekle zbrkano. Naime, maršal Šapošnjikov je bio za defanzivno iscrpljivanje protivnika i pripremu velike ofenzive. I to je bila njegova strategija za cijelu 1942. To je tako i on sugerirao. Njegova procjena je bila da je Crvena armija previše iscrpljena i da je pretrpila prevelike gubitke 1941. i da si ne može dozvoliti luksuz velikih ofenzivnih operacija u 1942. godini. Žukov je smatrao da treba poduzeti jednu ograničenu ofenzivu prema Ržavu i Vjazmi, to su bile točke koje su bile najbliže Moskvi, odbaciti neprijatelja i potpuno riješiti pitanje Moskve i eventualnog mogućeg novog njemačkog udara na Moskvu. A Timošenko je bio za veliku i potpuno nerealnu ofenzivu i na jugu i na središnjem dijelu fronta i krajnji cilj toga trebao je biti ulazak u Kijev. Stalin je shvatio da nema dovoljno snage za tako nekakvu veliku ofenzivu, bez obzira koliko je vjerojatno intimno sama ovaj priželj Kijeva, ali nije htio sjediti skrštenih ruku, tako da je zapravo on izdao jednu naredbu koja je bila dosta zbunjujuća za visoko zapovjedništvo visoke zapovjednike Crvene armije, koja je glasila defenzivno držanje popraćeno nizom ograničenih ofenzivnih operacija. S druge strane, Hitler je točno odredio svoj cilj za proljeće i ljeto 1942. godine. Krajem proljeća, tada generalu Friedrichu Paulusu rekao je: ako ne osvojimo izvore nafte oko Majkopa i Groznog, morat ću prekinuti ovaj rat.
U Hitlerovom stožeru koji se selio od idiličnog alpskog krajolika kod Berchtesgadena do bunkera koji su nosili nazive Vučija jama i Vukodlak, trajali su stalni sukobi između Hitlera i načelnika stožera kopnene vojske Franca Haldera. Halder je mrzio Hitlera i naciste. Kraj rata dočekao je u koncentracionom logoru Dachau. Dok je Hitler na karti širokim zamasima ruke opisivao buduće operacije njemačke vojske, Halder mu je davao obavještajne podatke o tome da svakog mjeseca iz tvornica na Uralu na front stiže 600 do 700 novih tenkova za Crvenu armiju. Hitler bi tada pobjesnio i počelo bi njegovo vrištanje na Haldera. Jednu od takvih situacija opisao je general Halder u svom ratnom dnevniku. Jednom prilikom, kad mu je pročitan prilično objektivan izvještaj iz kojeg je slijedilo da u 1942. godini Stalin u oblasti sjeverno od Stalingrada i zapadno od Volge raspolaže s 1.250.000 odmornih vojnika uz još pola milijuna vojnika na Kavkazu i u kojem je dokazano da Rusi dovlače na frontu najmanje 1200 novih tenkova mjesečno, Hitler se stisnutih šaka i s pjenom na ustima bacio na čovjeka koji ga je čitao i zabranio mu dalje čitati takva idiotska buncanja. Ipak ti sukobi nisu usporili stvaranje planova za veliku njemačku ljetnu ofanzivu. S druge strane, njemačko zapovjedništvo je bilo, recimo, manje zbrkano nego što je bilo u jesen 1941. kada se Hitler dvoumio da li na Moskvu, da li dalje prema jugu ili svom snagom na Leningrad. Za Moskvu su znali da više nemaju dovoljno snage. Za Leningrad su imali dovoljno snage, ali on više nije bio toliko važan cilj kao 1941. Njega su držali pod jednom vrlo čvrstom opsadom koja će završiti tek 1944. godine. Prema tome, prirodan izbor bio je udar na jug, udar prema plodnim ravnicama i udar prema naftnim poljima Kavkaza, presjecanje Volge i na taj način presjecanje zapravo glavne ruske prometnice i eventualno stvoriti preduvjete za veliku daljnu ofanzivu 1943. godini prema Središnjoj Aziji i ugrožavanju Britanskog imperija u Središnjoj Aziji. U svibnju 1942. počele su ratne operacije na južnom dijelu istočnog fronta. Iako su obje strane smatrale da će im kasno proljeće i ljeto donijeti pobjedu, svibanj je za Crvenu armiju i sovjetsko zapovjedništvo donio samo loše vijesti. Što se tiče sovjetskog optimizma, nekako recimo prvo otrežnjenje je došlo u svibnju. Tada je von Manstein završio svoju uspješnu ofenzivu na Krimu. Krajem svibnja došlo je tu i do još jedne krize oko Harkova. Čak je TAS javio da je nestalo 70.000 ljudi, što znači da ih je nestalo puno više, ali to je bilo dovoljno jasan znak da je tamo mnogo toga krenulo po zlu. Međutim, i dalje je vladalo uvjerenje među sovjetskim zapovjednicima da Njemačka više uopće nema snage za Blitzkrieg. Svo to samopouzdanje je zapravo raspršeno 28. lipnja 1942. godine, kada je krenula nova velika njemačka ofenziva. Prvi u nizu sovjetskih poraza u ljeto 1942. bilo je njemačko zauzimanje crnomorskog otoka Krima i najvažnije luke sovjetske crnomorske flote Sevastopolja. Erich von Manstein smatra se najsposobnijim njemačkim zapovjednikom u Drugom svjetskom ratu. Hitler mu je dao čin feldmaršala kada je njegova 11. armija zauzela Krim i Sevastopolj. Ta crnomorska luka branila se nizom rovova, bodljikave žice i minskih polja. Nakon tih položaja dolazile su tvrđave Sevastopolja, koje su još počeli graditi ruski carevi. Međutim, tvrđavama isticale su se utvrde Staljini gorki, dugačke skoro 300 metara. Uz te tvrđave, crvenoarmejci su utvrdili stijene oko luke, špilje u tim stijenama, pa čak i velike podrume u kojima se nekad čuvao krimski pjenušac. Kada je vidio obrambene položaje Crvene armije, Manstein je zaključio da ih klasični napad neće moći probiti. Zato se odlučio prvo na 5 dana uništavajuće vatre.
Kako bi uništio velike sovjetske obrambene položaje, Manstein je pod Sevastopol dovukao velike minobacače. Jedan od njih, nazvan Karl, izbacivao je granatu tešku 2 tone. Kako bi razderao velike tvrđave oko Sevastopolja, Manstein je po taj grad dovukao veliku doru, top visine kuće trokatnice, s cijevi dugom 30 metara. Do Sevastopolja veliku doru dovuklo je 60 lokomotiva. Nakon što su njemački opsadni topovi razderali zidove trđava, u njih su upadali valovi njemačkih vojnika. Za svaki položaj vođene su borbe prsa o prsa. Smrad paljevine i nepokopanih tijela bio je takav da su vojnici morali nositi plinske maske. Nakon 37 dana divljih borbi, Sevastopol je pao u ruke Wehrmachta. Nakon Sevastopolja došla je još jedna katastrofa Crvene armije. Napad na Harkov pretvorio se u poraz, u kojem je Crvena armija izgubila oko 200.000 vojnika, a crno ljeto 42. godine tek je počinjalo. Izvješća sovjetskih obavještajnih službi upozoravala su doduše na jak udar na jugu i na takvu mogućnost, ali te obavijesti su ponovo podcijenjene, baš kao što su podcijenjene i obavijesti 41. godine prije napada na Sovjetski savez. Sama ta ofenziva bila je zapravo početak velike jedne operacije koja će završiti sa Staljingradskom bitkom i koja će završiti u Njemačkoj katastrofi početkom vojnoj katastrofi početkom 43. godine. Cilj je bio eliminirati Sovjetski savez iz rata odlučnom velikom selektivnom operacijom. Ciljevi su bili strateški. Kao što sam kazao, jug na Kaukaz radi nafte, zatim presjeći Volgu, što znači da nema niti ugljena iz Donbasa, da nema niti žita iz Kubana, a da nema niti Volge kao glavne prometnice, nema niti nafte iz Bakua. Međutim, Hitler je i dalje imao još neke druge planove, pa je recimo u srpnju 42. godine pokrenuo jednu ofenzivu manjih razmjera kod Leningrada. Kasnije je to ocijenjeno kao zapravo prilično nepotrebnim, ne samo što nije ništa postigao, praktički ništa postigao kod Leningrada, nego je te vojne jedinice koje je poslao prema Leningradu mogao okrenuti na jug gdje su mu u tom trenutku sigurno bile potrebnije. Prije početka operacije Blau, kako se nazivao veliki njemački napad na jugu, činilo se da se sreća ipak osmijehnula Crvenoj armiji. Ujutro 19. lipnja, bojnik Reichel, operativni časnik 23. pancer divizije, slupao se u svom lakom zrakoplovu iza sovjetskih linija. Bojnik Reichel imao je u svojoj torbi operativne zapovjedi za Stumeov 40. pancer korpus i nacrt prvog dijela operacije Blau. Kada je primijećen nestanak Reichla, njemačka ophodnja krenula je u potragu za bojnikom. Ophodnja je našla slupani zrakoplov, ali bojniku Reichlu nije bilo ni traga. Ondje su bila 2 groba, ali samo je jedno golo tijelo bilo pokopano. Pored papira, Reichl je u svojoj glavi imao još zanimljivije podatke o operaciji Blau. Vojnici Crvene armije pronašli su zrakoplov. Pilot i bojnik bili su mrtvi, ali su dokumenti bili sačuvani. Golikov, zapovjednik Brijanskog fronta, dokumente je odmah poslao u Moskvu. Golikov je znao za okupljanje njemačkih tenkova na jugu. Sada se nadao da će u to uvjeriti Staljina. Ali Staljin je 26. lipnja pozvao Golikova u Moskvu. Na stolu ispred Staljina bili su Reichlovi papiri. On je odmah rekao Golikovu da ne vjeruje ni u jednu riječ napisanu u tim papirima. Još je žestoko napao nesposobnost obavještajne službe kada je prihvatila takvu njemačku podvalu. Sreća se i više nije smiješila Crvenoj armiji. Napad je započeo oko Dvoronježa i uslijedio je dosta brzi i dosta, pa čak i spektakularan prodor prema jugu, recimo. Zabilježeno je da se prašina koju su dizale tenkovske gusjenice vidjela sa 65 km udaljenosti. Nakon tog dugog razdoblja proljetnih kiša uslijedilo je dosta dugo razdoblja lijepog i ugodnog ljetnog vremena, čak i ne pretjeranog vrućeg, iako će kasnije kad će doći do Kaukaza Njemci mjestimično ratovati na temperaturama višima 40 stupnjeva Celzijusa. Sovjeti nisu ispravo shvatili baš o čemu je riječ. Oni su mislili da je dalje glavni cilj Moskva i da se jednim obuhvatnim manevrom planira udariti na Moskvu i oni su se zbog toga tako rasporedili. Tako da je slabije zaštićen bio upravo onaj dio koji je bio
na pravcu glavnog njemačkog udara. I sovjetski protunapadi tih prvih dana i prvih tjedana su upravo išli također iz smjera Moskve. Međutim, Njemci su slijedili tog Dona, a glavna briga Sovjeta uskoro je postala kako izbjeći nova katastrofalna okruženja po uzoru na ona velika okruženja, primjerice u Ukrajini 1941. kod Kijeva. Prvih 7 dana je 7 dana ogromnih uspjeha Wehrmachta. 6. srpnja oni su skoro potpuno ovladali, oni su probili do Kurska, a Hitler je izjavio da je Rus mrtav. I to je izjavio Halderu, šefu generalštava. Halder nije vjerovao da je Rus mrtav. On je u svom dnevniku iz dana u dan zapisivao gubitke njemačke vojske na istoku. Do 15. veljače 1942. 946 tisuća. Do 10. svibnja 1942. 1.183.000. Do 20. svibnja 1942. 1.215.000. Do 10. lipnja 1942. 1.268.000. Do 30. lipnja 1942. 1.332.000. Planirati operaciju na karti i izvesti u stvarnosti nije ista stvar. Od početnih položaja njemačke vojske do Bakua, središta sovjetske proizvodnje nafte, trebalo je proći put jednak onome koji su prošle njemačke snage u ljeto i zimu 1941. Ipak prvi tjedni operacije Blau prošli su sjajno. Grupa armija B pod zapovjedništvom feldmaršala Maximiliana von Weichsa probila je sovjetske položaje i napredovala više od 150 km prema Donu. Prva pancer armija pod zapovjedništvom generala Ewalda von Kleista, udarna snaga grupe armija B, prodrla je 300 km u dubinu sovjetskih položaja i zauzela Rostov, grad koji su nazivali i Vrata Kavkaza. A tada je Hitler napravio fatalnu grešku. Međutim, tada je Hitler, koji je inače vrlo često volio mijenjati planove, usred provedbe samog nekog plana, napravio veliku grešku i ponovo promijenio plan. Te dvije grupe armije A i B su zapravo zajedno nastupale, ali on ih je odlučio razdvojiti, procijenivši da je Crvena armija dovoljno oslabljena i da je pretrpila dovoljno velike gubitke, procijenio da se može priuštiti takav luksuz. Razdvojio je grupu armija A od grupe armija B. 23. srpnja 1942. započeo je novi plan. Grupa armija A je išla prema Rostovu i dalje prema Kavkazu, a njoj je čak pridodao i 4. oklopnu armiju, koja je zapravo bila jedna od glavnih uzdanica grupe armije AB, koja je dalje trebala zapravo slijediti u osnovi plan Blau. U međuvremenu su se Sovjeti povlačili. Oni su doživljavali ponovo 1941. ali im je to bilo na neki način psihički daleko teže, ali 1941. je bilo kompletno iznenađenje. 1942. takvog iznenađenja nije moglo biti. Mislim, na kraju krajeva znali su da su već godinu dana u ratu sa Njemcima. Morali se povući da izbjegnu ta katastrofalna okruženja i uništenja, i to su dobrim dijelom čak i uspjeli. Dijelom je to bilo neorganizirano, tu je bilo i dosta i bježanja sa fronte, vojska je bila jako demoralizirana, a vojsku su usporavale izbjeglice koje su naravno išle zajedno sa njom. Sredinom srpnja Njemci su došli na onu veliku okuku Dona i zapravo to je najbliža točka Dona i Volge, a Sovjeti su, bez obzira što je tada već moralo svima biti jasno o čemu se radi, i dalje očekivali veliki udar u pravcu Moskve. To je naravno prema Tuli, onda iz pravca Tule, koja je to točno južno od Moskve na sam ovaj grad. I zato su i dalje imali velike jedinice u rezervi, one i dalje nisu bile raspoređene na pravcu glavnog njemačkog udara, i to su konkretno bila 62. koju posebno dobro treba zapamtiti, 63. i 64. armije. One su bile jako daleko od sektora borbi, i kada su konačno negdje krajem srpnja u sovjetskoj vrhovnoj komandi u stavki vidjeli o čemu je riječ, onda su ih podhitno prebacivali na jug. U međuvremenu je napuštena zapravo najplodnija zemlja u Sovjetskom savezu.
Krajem srpnja činilo se da se Sovjetskom savezu sprema nova katastrofa. Očaj se uvlačio među stanovnike Sovjetskog saveza, pa čak i u Crvenu armiju. Nakon Sevastopolja i Harkova, njemački tenkovi nezaustavljivo su prodirali po ruskoj stepi i poljima. U sovjetskim novinama, radiju i filmskim žurnalima izljevi mržnje protiv Njemaca bili su sve jači i jači. Pjesnik Konstantin Simonov objavio je pjesmu pod naslovom Ubiga. Aleksej Surkov, poznati kao pjesnik vojnika u kolovozu, je u Crvenoj zvijezdi objavio pjesmu pod naslovom Mrzim. Srce mi je tvrdo kao kamen. Bezbrojne su moje tuge i uspomene. Ovim sam rukama dizao mrtva dječja tijela. Mrzim ih, duboko, zbog mojih mračnih i besanih sati. Mrzim ih zbog one jedine godine kad su mi sljepoočnice postale sjede. Kuću su mi uprljali Prusi. Pijani smijeh još smućuje um. Ovim bih rukama zadavio jednog po jednog. U stvaranju takvih tekstova prednjačio je književnik Ilja Ehrenburg. Nekadašnji avangardist sada je pisao članke za koje su partizani u njemačkoj pozadini bili spremni mijenjati zarobljeno oružje. U kolovozu 42. Ehrenburg je u Crvenoj zvijezdi objavio ovaj članak. Mi možemo podnijeti mnogo toga. Kugu, glad i smrt. Ali ne možemo podnijeti Nijemce. Ne možemo podnijeti te luđake ribljih očiju. Danas nema knjiga, nema zvijezda na nebu. Danas postoji samo jedna misao. Ubij Nijemce. Ubij ih i zakopaj u zemlju. Tada možemo poći na spavanje. Tada ćeš opet misliti na život, knjige, djevojke i sreću. Sve ćemo ih pobiti. Ali to moramo učiniti brzo, jer će oni oskvrnuti čitavu Rusiju i mučiti na smrti još milijune ljudi. 24. srpnja Njemci su prešli i Donji tok Dona. Ponovo su okupirali Rostov, izbili su na široke ravnice sjeverno od Kavkaza i zapravo do Kavkaza nisu imali nikakve prepreke. Mogli su svoje tenkove kotrljati kako god su htjeli. Taj drugi pad Rostova, prvi se zbio 41. je kasnije nije prešućen, ali je jako bio recimo tabu tema u sovjetskoj historiografiji i politici, tako da zapravo ne postoji nekakva precizna rekonstrukcija događaja oko tog drugog pada Rostova. Sam Staljingrad, oko kojeg se već nešto počelo u daljini događati i nazirati, doduše nitko nije predvidio što će se sve na kraju mogao predvidjeti, što će se sve na kraju dogoditi, je bio u donekle sličnoj situaciji. Tamo su stigli predstavnici vlade iz Moskve sa zadatkom da ubrzaju evakuaciju industrije. Zapovjedništvo vojnog okruga prešlo je u Astrahan i to su bili zapravo vrlo jasni signali da se razmišlja o tome da se Staljingrad napusti ili ne brani, ili barem da su Njemci prejaki, a da bi se Staljingrad mogao obraniti. Povlačenje je zapravo uskoro pretvorilo u bijeg. U noći 18. na 19. srpnja, dakle to je bilo nekoliko dana prije pada Rostova, Staljin je telefonirao Čujanovu, on je bio šef područne partijske organizacije i rekao mu je da se više ne smije govoriti o evakuaciji. Tvornice ostaju na mjestu, nema više niti evakuacije industrije. Dapače, tvornice moraju još više raditi za bojište. Zapovjednici koji su napustili Staljingrad u roku 24 sata moraju se vratiti u Staljingrad. Inače će ići na ratni sud, a to znači da je, znate što to znači, to je smrtna kazna i streljanje. I treba se nemilosrdno boriti protiv sijača panike i grad ne smije pasti. Rasulo u redovima Crvene armije bilo je sve veće i veće. U srpnju 42. na Staljingradski front dolazi general, kasnije maršal Vasilij Čujkov. On će kao zapovjednik 62. armije obraniti Staljingrad. Ali u tom crnom ljetu 42. situacija se činila beznadnom. Vidio sam ljude kako po suhoj staljingradskoj stepi idu od zapada prema istoku, trošeći posljednje rezerve hrane, iscrpljeni zagušljivom vrućinom. Kada sam ih upitao, kamo idete, koga tražite, davali su mi besmislene odgovore. Činilo se da svi traže nekoga na drugoj strani Volge. U stepi sam naišao na štabove dviju divizija, koji su tvrdili da traže glavni štab 9. armije.
Ovi štabovi su se sastojali od nekoliko oficira koji su sjedili u 3 ili 4 automobila natovarena do vrha benzinskim kantama. Na moja pitanja, gdje su Nijemci? Gdje su naše jedinice? Kamo idete? Nisu znali ništa reći. U tako teškoj situaciji sovjetskim se građanima i crvenoarmejcima obratio Staljin. 28. srpnja 1942. objavljen je Staljinov dokument koji u povijest ušao kao prikaz broj 227. Taj je dokument pročitan svim vojnim jedinicama, dakle cijeloj crvenoj armiji, ali nikada nije u cijelosti objavljen u javnosti. On započinje šokantno iskreno. Kaže, izgubili smo 70 milijuna stanovnika Staljina. Toliko je, naime, građana Sovjetskog saveza živjelo na okupiranim područjima. Izgubili smo 800 milijuna pudova žita godišnje. Izgubili smo 10 milijuna tona metala godišnje. Više nemamo prednost u ljudstvu. Više nemamo prednost u žitaricama. Kaže, svaki pedalj prepuštene zemlje oslabit će našu obranu, a ojačati neprijatelja. I kaže, stoga valja prekinuti sa brbljarijama da ćemo se moći povlačiti u nedogled zato što je naša zemlja velika i zato što raspolažemo velikim teritorijem. Ne prestanemo li se povlačiti, ostaćemo bez kruha, bez goriva, bez metala, bez sirovina, bez tvornica, bez željeznica. Svaki položaj, svaki pedalj zemlje od sad se mora braniti do zadnje kapi krvi. To je bio prvi dio prikaza. Drugi dio tog prikaza, broj 227, kaže da se neprijatelj može potući, da je za to potrebno stvoriti red i disciplinu, kukavice i sijače panike streljati na licu mjesta. I cijela ta naredba je postala poznata po izrazu ni koraka nazad, nje šagu nazad. Kaže, ni koraka nazad bez naredbe vrhovne komande. Bez obzira na šokantnu iskrenost, posebno kada znamo da je riječ o Staljinu, taj prikaz broj 227 imao jako velik učinak. Raste ponos, raste odlučnost, raste na kraju krajeva svijest o tome da stvarno, bez obzira na ogromnost Sovjetskog saveza, nema smisla povlačiti se u nedogled. Uvedene su i iznimne mjere, ponovo je na Kavkaz poslan Berija sa svojim jedinicama NKVD-a. Međutim, te mjere su bile na početku jako oštre, bilo je dosta jako puno streljanja. Onda se shvatilo da je to zapravo ipak malo pretjerano, pa su onda išli više na uvjeravanje, a malo manje na prijeke sudove i streljanje, ali je to sve skupa dalo rezultata. Na kraju je cijeli taj prikaz broj 227 shvaćen kao jedna velika pedagoška kazna, kao recimo jedna verbalna lekcija, i to doista velikog pozitivnog učinka na cijelu crvenu armiju. Njemačka grupa Armija A napredovala je preko nepreglednih ruskih stepa prema Kavkazu. Ali to napredovanje bilo je sve teže i teže. Zapovjednik prve pancer armije, general kasnije Feldmaršal von Kleist, ovako je to napredovanje opisao u razgovoru s britanskim vojnim povjesničarom Sir Basilom Liddellom Hartom. Rusi su dopremili pričuve iz Južnog Kavkaza i Sibira. One su stvarale pravi nered na mojim bokovima, koji su bili tako razvučeni da je ruska konjica uvijek mogla prodrijeti između mojih predstraža. Te napade po bokovima potpomagala je željeznička pruga koju su Rusi izgradili kroz stepu od Astrahana prema jugu. Ta pruga bila grubo napravljena, samo je položena na stepu bez ikakvih temelja. Napori da se spriječe napadi na bokove tako što bi mi uništavali tu prugu pokazali su se uzaludnima. Kako bi mi uništili dijelove pruge, tako bi Rusi donosili nove tračnice i polagali novu prugu. Moje su ophodnje došle do Kaspijskog jezera, ali to nas napredovanje nije odvelo nikuda, jer su se moje snage na tom području borile protiv neuhvatljivog protivnika. U međuvremenu je grupa Armija A duboko prodrla. 21. kolovoza su, to je ona grupa armija koja je išla prema Kavkazu, istakli nacističku zastavu na Elbrus, najviši vrh Kavkaza. To realno nije imalo nekog naročitog
značenja, ali je u propagandnom smislu bilo veoma važno u tom trenutku. Došli su do naftnih polja kod Majkopa, a Sovjeti su primjenjivali taktiku spaljene zemlje. Sve što nisu mogli odnijeti sa sobom prilikom povlačenja, sve su palili i dizali u zrak. Tako su zapalili velika naftna polja. Međutim, Hitler ponovo radi grešku i okreće dio tenkova i šalje ih od Stalingrada. Time je oslabio grupu armija A, ali nije osjetno pojačao grupu armija B. Ali da ima barem jednu grupu armija doista jaku, on je imao dvije solidne snage, ali ne onako jake kako je mogla biti jedna od tih. Uz sve jači sovjetski otpor na Kaukazu, njemačke snage zaustavila je nestašica nafte. Put od Rostova na Donu do Elbrusa je dug, a tim je putem nakon njemačkih tenkova i pješaštva morala proći i opskrba naftom. Kleist je ovako Lidl Hartu opisao problem s gorivom. Glavni razlog našeg neuspjeha je nedostatak nafte. Glavnina naše opskrbe dolazila je vlakom iz Rostova, jer se put preko Crnog mora smatrao nesigurnim. Nešto je nafte dostavljeno zrakom, ali te su količine bile nedovoljne da se zadrži zamah našeg prodora. Naravno, opskrbu gorivom ometale su jedinice Crvene armije koje su ostale u njemačkoj pozadini. I tako su njemački tenkovi nekad i po tjedan dana čekali gorivo. Kako nije bilo goriva ni za kamione koji su trebali dopremiti naftu na bojište, nekada se gorivo na položaje donosilo devama. Tako je napad na Kaukazu zaustavljen u kavkaskim planinama i priobalju. Ali njemačka 6. armija predvodila je napredovanje grupe armija B prema Stalingradu. Sama bitka za Stalingrad počela je, iako su te neke prve, recimo, uvodne borbe bile još u sredinom srpnja, negdje 17. 18. srpnja 42. počela je u kolovozu. Riječ je o gradu koji je i zbog naziva imao, ali i zbog nekih drugih važnih stvari, on je bio doista strateški važna točka na Volgi, imao izuzetno veliki značaj, a sam Stalin je bio čak na neki način i emotivno vezan, ako je zaista uopće bio emotivno vezan za taj grad. Riječ je o gradu koji se nekad zvao Caricin, a 1918. tamo je poslan tadašnji komesar za nacionalna pitanja Stalin, da taj grad zadrži i omogući prijevoz žita sa sjevernog Kaukaza u Moskvu. On je tadašnji Caricin obranio od krasnovljivih kozaka i kasnije, kada je 20. godina postalo vrlo popularno i pomodno davati sovjetskim gradovima nazive po uglednim particijima, taj grad je nazvan po Stalinu, dakle Stalingrad. Grad leži na desnoj obali Volge, tamo gdje rijeka oštro zaokreće prema Kaspijskom jezeru. Imao je tara 42. u ljeta 42. oko pola milijuna stanovnika. Imao je dosta jaku industriju, veliku tvornicu traktora, imao je čeličanu Crveni oktobar, veliku tvornicu barikade. Imao je luku, riječnu luku koja je prekrcavala 30 milijuna tona robe godišnje, od toga oko 9 milijuna tona nafte. Za Njemce on isprava bio primarno vojni cilj, ili upravo trebalo prije svega prekinuti Volgu i onemogućiti Rusima prekrcaj i nafte i onemogućiti transport žita u unutrašnjost. Ali vremenom će on postati gotovo jedan opsesivan pojam, posebno za Hitlera. 23. kolovoza glavnina 16. pancer divizije prešla je Don i zauzela mali mostobran na lijevoj obali te rijeke. Divizija je dobila zapovjed da u 4.15 ujutro krene u prodor prema Stalingradu, ravno kroz položaje sovjetske 62. armije. Divizija je trebala prijeći 50 km preko stepe, bez ikakvog zaklona, u čvrsto zbijenoj oklopnoj formaciji koja je nalikovala na stisnutu šaku. Tijekom noći sovjetsko je topništvo gađalo mostobran, a sovjetski bombarderi nastojali su pogoditi pontonske mostove preko rijeke, navodeći se vatrama gorućih vozila. Istoga dana, nakon cjelodnevnih borbi, u 23.10, 79. pukovnija pancer grenadira radijom se javila iz Spartanovke, sjevernog predgrađa Stalingrada. Prvi ozbiljniji napad, i to mnogi smatraju početkom bitke za Stalingrad, zbio se 19. kolovoza. Zadatak udara na Stalingrad dobila je 6. armija generala von Paulusa. Ona je krenula s Dona prema Volgi
i zapravo neočekivano brzo je došla do Staljingrada i otvorila jedan dosta široki ljevak kroz koji se moglo prilaziti Staljingradu. Već 23. kolovoza, 14. oklopni korpus došao je do sjevernih predgrađa grada i stvorio taj dosta veliki otvor koji je Njemce vodio praktički ravno u grad. Istovremeno sa juga je stizala ta četvrta oklopna armija koju je Hitler oduzeo od ovih operacija na Kavkazu i cilj je bio grad prvo uništiti pa ga zauzeti. Zbog toga su Njemci poduzeli velika zračna bombardiranja 23., 24. i 25. kolovoza kada su stradale tvornice, kada su stradale naftne rezerve u gradu, a to nije riječ samo o nekim naftnim rezervama za grad Staljingrad. Kao što sam kazao, tamo se prekrcavalo 9 milijuna tona nafte i tamo su postojali ogromni rezervoari s naftom. Nafta se izlila u Volgu, tako da su imali dojam kao da cijela rijeka gori. U zračnom napadu od 23. kolovoza poginulo je oko 40.000 stanovnika Staljingrada. Golemi grad, koji se prostirao 50 km uz Volgu, bio je obavijen plamenom. Sve je uokolo gorjelo i rušilo se. Tuga i smrt ušle su u tisuće staljingradskih domova. Neprijatelj je imao potpunu premoć u zraku. To je osobito loše djelovalo na naše vojnike i grozničavo smo nastojali smisliti neko rješenje. Dio naše protuavionske obrane bio je potpuno razbijen, a ostatak je preseljen na lijevu obalu Volge. Ondje su topovi mogli pucati po avionima koji su nadlijetali rijeku i uski potez uz desnu obalu. Međutim, to nije spriječilo njemačke avione da nad gradom i rijekom lebde od zore do mraka. 25. kolovoza proglašeno je opsadno stanje u Staljingradu. Obranu grada nadziru Žukovi Vasiljevski. Za političkog predstavnika postavljen je Nikita Sergejević Hruščov. Početkom rujna počela je bitka za Staljingrad. Njemačka 6. armija ponovo se sukobila s jedinicama 62. armije, ali sada ta armija nije imala kuda. O kakvoj bitci se radi dovoljno govori podatak da je ona ukupno, ne u samom Staljingradu, nego je okolo angažirala više od 2 milijuna vojnika. U Staljingrad Žukov stiže 29. kolovoza, vidio je da je zapravo obrana prilično aljkavo pripremljena i nije bilo drugoga nego improvizirati. Ljudi su se počeli prebacivati na desnu obalu Volge, tako da su na lijevoj obali, odnosno to je ova istočna obala Volge, ona je postala jedna velika logistička baza, a desna obala je postala obala na kojoj se držao mostobran i koja zapravo nije smjela pasti jer se sve ono glavno u Staljingradu nalazilo na toj obali Volge. U samoj bitci za Staljingrad će se proslaviti zapovjednik 62. armije, general Čujkov. Nakon što je u rujnu 42. imenovan za zapovjednika 62. armije, general Vasilij Čujkov sastao se s političkim predstavnikom Hruščovom. Na tom sastanku, na Hruščovljevo i kasnije Staljinovo zadovoljstvo, Čujkov je izjavio: ili ćemo zadržati grad, ili ćemo tamo poginuti. On je bio tako jedan malo čudan čovjek, bio je vrlo oštar, grub, ovako rekli bismo čak i pomalo sirov. Kada je došao u Staljingrad, onda su prvo što su mu rekli su mu da za njega druga obala Volge, dakle ta istočna obala Volge ne postoji. I on se toga dosljedno držao. Njegov stožer bio je 200 do 300 metara od njemačkih linija. Bez obzira na to što je bio i dosta temperamentan čovjek, uvijek je znao zadržati kontrolu nad samim sobom i nad situacijom, što je bilo neobično važno s obzirom na sve ono što se zbivalo u Staljingradu. I postoji jedna stvar koja ga je dosta razlikovala od ostalih zapovjednika Crvene armije. On je naime do svega nekoliko mjeseci prije početka Staljingradske bitke došao iz Kine. Tamo je bio vojni savjetnik pri vladi Čanka i Šeka i on naprosto nije prtio ono breme poraza 41. i početka 42. Dakle, on je bio neki način u psihološkoj prednosti pred ostalim zapovjednicima Crvene armije. On je respektirao, naravno, Njemce, je respektirao Wehrmacht,
ali kod jednog dijela zapovjednika Crvene armije se stvorila jedan zapravo vrlo negativni respekt o Njemcima kao gotovo nepobjedivoj vojsci, neobično moćno i tako, to je bilo malo mitova i legendi. Toga kod njega nije bilo, on jednostavno njih gledao kao na protivničku neprijateljsku vojsku koju treba poraziti. Na drugoj strani njemačkom 6. armijom zapovjedao general Friedrich Paulus, koji je samo jedno kratko vrijeme tijekom Prvog svjetskog rata zapovjedao nekom vojnom jedinicom. Paulus je cijelu svoju karijeru proveo u stožeru. On je bio izuzetno sposoban stožerni časnik. Za vrijeme Weimarske republike, Paulusov nadređeni ovako je opisao Friedricha Paulusa. Tipičan stožerni časnik stare škole. Visok, izuzetno dobro njegovan. Skroman, možda preskroman, druželjubiv, posjeduje izuzetno učtive manire, željan ne uvrijediti nikog. Izuzetno nadaren i zainteresiran u vojnim stvarima i pažljiv u stožernim poslovima. Posjeduje strast za ratnim igrama i stvaranjem planova na vojnim kartama. Ali u bici za Stalingrad taj nadareni stožerni časnik, koji je dugo promišljao prije nego što bi donio odluku, zapovjedao najjačom njemačkom armijom. 330 tisuća vojnika slušalo je njegove zapovjedi. I dio njegovih kolega smatrao je da je Paulus i dalje treba ostati na mjestu visokog stožernog časnika. U sukobu Čujkova i Paulusa pobjeda će pripasti Čujkovu. On će sa svojim vojnicima ući u Berlin, dok će Paulus izgubiti svoju vojsku kod Stalingrada. I gotovo da je mjestimično u historiografiji proglašen za kolebljivca. Naime, kada su njega opkolili u Stalingradu, njegovu 6. armiju, on je uporno tražio dozvolu da se probije prema njemačkoj govnini. Hitler mu to nije dozvoljavao, on nije imao dovoljno hrabrosti da to pokuša sam učiniti. Onda je višekratno tražio dozvolu da kapitulira, jer je vidio da je svaki daljni otpor potpuno besmislen i da će samo dovesti do novih bespotrebnih žrtava. Međutim, kako mu Hitler nije dao dozvolu da kapitulira, onda on nije kapitulirao. Na kraju je on bio 31. siječnja 1943. zajedno sa cijelim svojim stožerom zarobljen. Dva dana kasnije i konačno završila bitka za Stalingrad i nakon toga su ga zapravo koristili, a mora se priznati da je on na to svojevoljno pristao, u propagandne svrhe među zarobljenim Njemcima, i nakon toga je on još za vrijeme Drugog svjetskog rata, a nakon toga on još godinama bio u Sovjetskom savezu, zapravo u zarobljeništvu, ali bez suda. Godinama, recimo, njegova obitelj uporno pokušavala izmoliti doslovce sovjetske vlasti da ga puste ili makar da mu sude pa da znaju koliko mora još tamo biti. Na kraju su ga pustili, on je živio u istočnoj Njemačkoj gdje je na kraju i umro kao jedna ovako tragična figura tih događaja iz ljeta 42. i početka 43. godine. Početkom rujna 42. bitka za Stalingrad tek se zahuktavala. Do kraja siječnja 43. u toj titanskoj bitci izgubit će živote 1.100.000 sovjetskih vojnika i oko 800.000 njemačkih, rumunjskih, talijanskih i mađarskih vojnika. U bitci za Stalingrad Crvena armija obranit će grad i vratiti sve ono što je njemačka vojska zauzela tijekom ljetne ofenzive. U toj će bitci Crvena armija slomiti kičmu Wehrmachta. Njemačka vojska više se nikada neće oporaviti od poraza koji je nanesen u Stalingradu. Ali o toj bitci za taj grad govorit ćemo sljedećeg četvrtka. Poštovani slušatelji, slušali ste povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija koju su za vas pripremili. Glazbena urednica Melita Jambrošić, tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimili Štefica Mahalec i Mladen Pankrac. Emisiju uredio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja.
Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. U toj potpuno razorenoj i vatrom zacrnjenoj ljušturi na Volgi, branitelji koji se više nisu imali gdje povući, suočili su se s izborom. Ili se boriti, ili biti zbrisan zajedno s gradom koji se pretvorio u noćnu moru ruševina i raspadajućih zgrada i gdje buka nije prestajala niti danju, niti noću. Po danu su njemački zrakoplovi nalijetali u rojevima, obasipajući strojničkom vatrom ulice, izbacujući još bombi na ruševine, ili samo nadlijetajući grad uz zagušujući zvuk sirena. Po noći grad je bio osvjetljen vatrama, signalnim raketama i bljeskovima bezbrojnih eksplozija. U mraku su bili samo dijelovi razvaljenih zidova ili groteskno izobličene prostorije koje su nekada bile dućani, uredi, kuće i tvornice, u kojima su se sada za svaki podrum, sobu i stepenište vodile stotine malih, ali užasavajuće divljih borbi. Preživjeli iz tog zjapećeg pakla gdje se preživljavanje činilo nemogućim, još uvijek su odabrali da ostanu i da se bore, usidreni u Staljingradu, toj strašnoj ruševini, gdje je zemlja bila skliska od krvi. Čuli ste odlomak iz knjige povjesničara Johna Ericksona, Put za Staljingrad. Taj je put počeo krajem proljeća 1942. godine, kada je Hitler zapovjedio veliku njemačku ofenzivu na jugu Rusije. Cilj su bila naftna polja na Kavkazu, ugljen i druge rude Donbasa i žito sa ruskih stepa. Ali krajem ljeta jedan se grad našao u središtu njemačkih i sovjetskih ratnih napora, govori profesor Tihomir Ponoš, novinar Vjesnika. Riječ je o gradu koji je i zbog naziva imao, ali i zbog nekih drugih važnih stvari, on je bio doista strateški važna točka na Volgi, imao izuzetno veliki značaj, a sam Staljin je bio čak na neki način i emotivno vezan, ako ne zaista uopće bio emotivno vezan za taj grad. Riječ je o gradu koji se nekad zvao Caricin, a 1918. tamo je poslan tadašnji komesar za nacionalna pitanja Staljin da taj grad zadrži i omogući prijevoz žita sa sjevernog Kavkaza u Moskvu. On je tadašnji Caricin obranio od krasnovljivih kozaka i kasnije, kada je 20. godina postalo vrlo popularno i pomodno davati sovjetskim gradovima nazive po uglednim particijama, taj grad je nazvan po Staljinu, dakle Staljingrad. Grad leži na desnoj obali Volge, tamo gdje rijeka oštro zaokreće prema Kaspijskom jezeru. Imao je tara 42. u ljeta 42. oko pola milijuna stanovnika. Imao je dosta jaku industriju, veliku tvornicu traktora, imao je Čeličano-Crveni oktobar, veliku tvornicu barikade. Imao je luku, riječnu luku koja je prekrcavala 30 milijuna tona robe godišnje, od toga oko 9 milijuna tona nafte. Za Njemce on isprava bio primarno vojni cilj, ili upravo trebalo prije svega prekinuti Volgu i onemogućiti Rusima prekrcaj i nafte i onemogućiti transport žita u unutrašnjost. Ali vremenom će on postati gotovo jedan opsesivan pojam, posebno za Hitlera. Prije početka ljetne ofenzive Hitler je govorio o naftnim poljima na Kavkazu, o žitu s ruskih stepa i o ugljenu iz Donbasa, bez kojih nije mogao dobiti rat. Ali u kasno ljeto 42. nafta, ugljen i žito nisu predstavljali ništa prema trofeju koji je čekao na Volgi.
Zauzimanje grada koji je nosio Staljinovo ime i bio sidro sovjetske obrane na jugu postalo je za Hitlera pitanje života i smrti. Tako je Staljingrad postao grad koji je morao pasti. Ali taj je grad nosio ime sovjetskog vođe i bio sidro sovjetske obrane, a Crvena armija nije se imala više gdje povlačiti. I tako je Staljingrad postao grad koji nije smio pasti. Oko tog grada u smrtnom grču sukobit će se dvije vojske. Ta će bitka odnijeti gotovo 2 milijuna života, a njezin ishod označit će prekretnicu u Drugom svjetskom ratu. 12. rujna su Njemci doprli do južne periferije grada i tada zapravo počinje pravi početak gradskih uličnih borbi koje će potrajati sve do početka veljače 43. godine. Staljingrad je inače dosta izdužen, onako baš grad uz rijeku, nigdje ne ide u dubinu i unutar tog uskog gradskog pojasa ostala je stješnjena 62. armija. Tih sljedećih mjeseci će biti, otprilike prva dva i pol mjeseca, će biti označeni upornim njemačkim pokušajima da prodru do Volge i da zauzmu grad, a nakon toga će biti zapamćeni po pokušajima njemačke 6. armije da preživi. 13. rujna započela je nova njemačka jaka ofenziva i ona je razdvojila 62. i 64. armiju koja je bila južno od grada. Tako da je na neki način 62. armija ostala usamljena. Od 13. do 15. 9. ta tri dana su zapamćeni kao strašni dani za branitelje. Sam Staljingrad je bio na rubu pada. A situaciju je zapravo spasila nova divizija, riječ je o 13. gardijskoj diviziji proslavljenog generala Rodimcijeva, koja je kasnije i opjevana, oni su bili heroji, spasitelji Staljingrada. A zapravo su veliki heroji, spasitelji bili mornari riječne flote, koji su u dvije noći prebacili tu diviziju sa desne na lijevu, sa lijeve na desnu obalu Volge. Outside the barracks, by the corner light, bitke su se produžile do kraja rujna i početka listopada. General Vasilij Čujkov, zapovjednik 62. armije koja je branila Staljingrad, morao je premjestiti svoj stožer s Mamajevog kurgana u blizinu tvornica barikade. Ali tamo su se nalazila velika skladišta nafte. U jednom njemačkom zračnom napadu zapaljeni su ti spremnici nafte i Čujkovi njegovi časnici skoro su živi izgorjeli u svojoj zemunici. Krajem rujna činilo se da branitelji Staljingrada neće izdržati val za valom njemačkih napada. U svojim memoarima Čujkov ovako opisuje rujanske dane u Staljingradu. Unatoč golemim gubicima, Njemci su išli naprijed. Čitave kolone tenkova i motoriziranog pješaštva provalile su u središte grada. Nacisti su sada bili uvjereni da je sudbina Staljingrada zapečaćena i žurili su prema Volgi. Naši vojnici, snajperisti, protutenkovski topnici, strijelci, vrebajući u kućama, podrumima i vatrenim točkama, mogli su promatrati pijane naciste kako skaču s kamiona, sviraju usne harmonike i plešu po kućama. Silovite borbe vodile su se cijeli rujan i Sovjeti su ubacili 6 novih divizija u samu bitku, što je značilo da su oni imali gubitke od najmanje 75 do 80 tisuća ljudi u otprilike recimo 17-18 dana rujna. Krajem rujna i početkom listopada, iako su se i dalje žestoke bitke vodile na jugu oko Mamajevog kurgana, težište seli na sjeverni dio grada. Tamo se nalaze radničke četvrti i tamo se nalaze tada već zapravo ruševne tvornice, tvornice traktora, Crveni oktobar i barikada. I mostobran je tada, sovjetski mostobran, dubine od 100 metara do 2,5 kilometra, kako gdje. 8. listopada se dogodilo nešto čudno, to je bilo nešto nalik čak i na primirje. Naravno, to je kratko trajalo i taj kratki predah bio je potreban jednima i drugima, ne toliko da se odmore, ali to je bilo praktički bitka za bitkom. Znalo se dogoditi da Njemci na jedan položaj, a taj jedan položaj je često znala biti samo jedna zgrada, jurišaju 12 puta u jednom danu, nego je trebalo zapravo prestrojiti jedinice, što je von Paulus učinio i dobukao je nove snage za novi udar.
Već u rujnu počeli su se javljati prvi njemački visoki vojni zapovjednici koji su smatrali da je njemačka vojska na jugu pred katastrofom. Grupa armija A zašla je preduboko u Kaukaz. Šesta armija kod Staljingrada počela je opasno krvariti uličnim borbama, a bokove njemačkih snaga štitile su mađarske, rumunjske i talijanske jedinice, koje se nisu mogle mjeriti s crvenom armijom. General Halder, načelnik glavnog stožera kopnene vojske, stalno je upozoravao Hitlera na taj opasan položaj njemačke vojske na jugu. I Hitler je odlučio nešto poduzeti i otpustio je Haldera. Na oproštajnom susretu ovo je rekao sada već svom bivšem načelniku glavnog stožera. I vi i ja imamo problema sa živcima, ali polovicu mojih nervnih poteškoća prouzrokovali ste vi. Nema nikakvog smisla da nastavljamo s tim. Nama je sad potrebna nacional-socijalistička vatrenost, a ne profesionalna sposobnost. Od oficira stare škole kakav ste vi, ja to ne mogu očekivati. Na Halderovo mjesto došao je general Kurt Zeitzler. Ni njemu, vjerojatno najsposobnijem logističaru Wehrmachta, nije trebalo dugo da uvidi da je njemačka vojska u Južnoj Rusiji na pragu katastrofe. Wehrmacht se na jugu previše razvukao. U bici za Staljingrad pogibalo je previše vojnika. Linije snabdijevanja bile su preduge, a bokovi su bili ranjivi. Ali Hitler nije htio slušati. Kada mu je Zeitzler predložio povlačenje 6. armije iz Staljingrada, Hitler se razbjesnio i rekao: gdje njemački vojnik stane, tu i ostaje. Hitler je želio zauzeti Staljingrad pod svaku cijenu. Paulus je zapovjedio 6. armiji novi opći napad na položaje Crvene armije u Staljingradu. Taj novi udar je počeo 14. listopada. To je bio novi veliki njemački napad. Tada su zauzeli tvornicu traktora, zapravo ono što je od nje ostalo, i izbili su na Volgu. To je bio najkritičniji trenutak cijele akcije, jer je 62. armija mjestimično bila rasječena. 18. listopada je njemački napad jenjao i tog dana je Čujkov shvatio da će on u toj bici pobijediti. Kada je planiran juriš na tvornice u 14. listopada, Paulus je svojim zapovjednicima rekao da planiraju napad još nezabilježen po surovosti. I zapovjednici su ispunili njegovu želju. Noć 13. na 14. listopada bila je neobično mirna. Samo jedan njemački zrakoplov nadlijetao sovjetske položaje. A onda je ujutro 14. listopada Staljingrad potonuo u novi, dublji krug pakla. Paulus je na 4 km dugo bojište poslao 50.000 vojnika. Dok su topovi, minobacači i bombarderi Štuke razarali ulice i ostatke kuća i tvornica koje su držali vojnici Crvene armije, njemačko pješaštvo čučalo je u rovovima i isturenim položajima, a tenkovi su se okupljali iza njih. Do sredine jutra bitka je uvelike bjesnila. Pojedinačne eksplozije više se nisu čule u sveopćoj buci bombardiranja i granatiranja. Dim koji je zaklonio blijedo jesenje sunce i uskovitlana prašina od urušavajućih zidova i kuća sveli su vidljivost u tvornicama na ispod 5 metara. Grad je prekrila žuto-siva magla u kojoj su se samo vidjeli ocjaji eksplozija. Sovjetski položaji počeli su popuštati. Pod vatrenom zavjesom njemački pješaci prelazili su ničiju zemlju i jurišali na položaje Crvene armije. Valove njemačkog pješaštva 37. i 95. divizija dočekivale su puščanom i strojničkom vatrom, ručnim granatama i bocama ispunjenim benzinom. Ruševine zgrada između tvornice traktora i barikada tijekom dana nekoliko su puta prelazile iz ruke u ruku. U kasno poslijepodne skupine njemačkih strojničara i jurišnih inženjeraca uz potporu 200 tenkova probili su obranu 37. divizije. 37. divizija bila je zdrobljena. Njezin zapovjednik, general Žoludjev i dio stožera koji je preživio napad ostali su živi zakopani pod ruševinama. Par dana kasnije iz tih ruševina otkopala ih je jedna gardijska satnija koja je vratila taj položaj. Čujkov je na kraju tog dana tražio da se prebaci sa stožerom na lijevu obalu Volge, kako bi bolje koordinirao topničku vatru i kako bi sredio opskrbu streljivom. Dobio je samo nove pošiljke streljiva. Stožer 62. armije nije smio otići iz Staljingrada. Njemci su uglavnom napadali danju, a Sovjeti su napadali noću. Zato postoji razlog. Naime, Njemci su imali veliku premoć u avijaciji.
I zato su oni naravno napadali Danju da bi napadali uz pomoć svoje vlastite avijacije. Sovjeti su baš zato da ih ne može tući avijacija napadali noću. Međutim, s obzirom da je riječ o uličnim borbama, koje su zapravo vrlo često bile i kućne borbe, ali se borilo za, ne za svaku kuću, nego za svaki kat u kući se borilo. Prvotna njemačka dominacija u oklopu zapravo nije puno značila. Tenkovi i druga oklopna vozila bila su slabo upotrebljiva, njihove manevarske mogućnosti bile su praktički neiskoristive. Osim toga, kako je grad već bio jedna velika ruševina, tenkovi se nisu mogli niti normalno kretati od ruševina koje su bile po cesti. Sovjeti su držali Njemce skoro pa u realnom fizičkom dodiru na liniji. Naime, razdaljina između prve linije Crvene armije i prve linije Wehrmachta bila je onolika koliko je udaljenost koju može svaki čovjek dobaciti bacajući ručnu bombu. Dakle, vrlo često je bilo to i manje od 20 metara. To nije bilo slučajno. Naime, Sovjeti su se to odlučili upravo zbog njemačke zračne premoći, jer su znali da će puno obazrivije bombardirati kad znaju da je velika vjerojatnost da će izbombardirati svoje vlastite snage, Njemci. Čujkovu je nedostajalo gotovo sve. Nije imao streljiva i vikao je na svoje nadređene da mu pošalju sve što imaju. Ali ono što su oni imali nije bilo dovoljno da zadovolji potrebe 62. armije. Nije imao ljudi, divizije u Staljingradu pale su na 10% svog borbenog sastava. Čujkov je u Staljingrad dovodio svakog tko je mogao nositi pušku. Ali ljudi nije bilo dovoljno. Ako bi pojačanja prešla rijeku, pola novih jedinica stradalo bi prije nego što bi ušlo u borbu. Aleksandar Vert, dopisnik BBC-a iz Rusije, o tome piše. Bilo je trenutaka kad su ta pojačanja bila doista dirljiva. Doveli bi preko rijeke s velikom mukom, recimo, 20 novih vojnika. Bilo starih momaka od 50 ili 55 godina, ili pak mladića od 18 ili 19 godina. Oni bi tamo na obali stajali dršćući od hladnoće i straha. Dobili bi toplu odjeću i bili odvedeni na liniju fronte. Prije nego što bi te pridošlice došle do linije, petorica ili desetorica od dvadesetorice bili bi već mrtvi, pobijeni od njemačkih granata. Jer zbog svjetlećih raketa nad Volgom, nad našim linijama fronte nikada nije vladala potpuna tama. Kod momaka koji bi stigli do linije fronte bilo je neobično to što su vrlo brzo postali čudesno otvrdnjeli vojnici. Uvjeti su takvi da čak recimo i ponekad neobjektivna zapadna historiografija spominje to kao titanski sudar i kao nešto što zapravo nema analogije u povijesti ratovanja. Po 12 valova, 12 napada dnevno na jednu zgradu, ali to ne bi napalo zgradu, ne znam, grupica od 5 ili 10 vojnika. To bi bilo 12 bojni poslano u taj napad, toga se dobar dio njih ne bi niti vratio. Sovjetski prva linija je imala puške, druga linija tko je imao pušku dobro, tko nije imao pušku, opet dobro, jer bi ih dovoljno u prvoj liniji izginulo, pa bi se od poginuloga uzela puška. I to je tako trajalo doslovce mjesecima. Osim toga, kako je cijeli grad bio jedna velika ruševina, bilo je jako puno povređivanja zbog samih ruševina. Nije riječ samo o tome da su zidovi padali, nego je naprosto bilo je tolika količina tog ruševina na zemlji da je bilo prilično normalno da netko slomi nogu hodajući, trčeći, ali sve se pokušavalo raditi naravno iz trka koliko je bilo moguće. Nastojalo se, iako je to malo suludo govoriti, o nekakvim sigurnosnim propisima, uvjetno rečeno propisima, ali se nastojali poštovati jer naravno nikome se nije gubila glava. Ti su bili apsolutno strašni, to je ako govorimo o bitkama u Drugom svjetskom ratu, ako je u bilo kojoj bitci doista postojao pakao, to je Staljingradska bitka. Da ne govorimo da su dnevno padale stotine tona zapaljivih bombi na sam Staljingrad, tako da je grad bio jedna velika buktinja. U onim recimo velikim bombardiranjima u kolovozu od 23. do 25. kako se zapalile deseci tisuća tona nafte. Svjedoci tvrde da je plamen bio visok više stotina metara. Njemački napadi potrajali su do 23. listopada. Tada je uslijedilo kratko primirje, a onda su opet počeli napadi.
U tvornici Crveni oktobar vodili su se divlje borbe. Prijelaz preko Volge došao je u domet njemačke strojničke vatre. Tako je prijelaz preko rijeke postao još opasniji. 30. listopada opet je nastupilo zatišje. U svojim memoarima Čujkov je zapisao: 30. listopada počeli smo osjećati da dobivamo bitku. Bilo je jasno da Paulus više ne može ponoviti ofenzivu od 14. listopada, koja nas je dovela na rub katastrofe. Ali branitelji Staljingrada trebali su izdržati još jedan opći njemački napad. Posljednji veliki, treći veliki njemački napad je uslijedio 11. studenoga. Tada su Njemci na tri mjesta izbili na Volgu, što znači da se zapravo Sovjeti branili sa nekoliko malih mostobrana i da na toj desnoj obali Volge nisu imali skoro pa nikakvu komunikaciju između sebe. Studenog 6. armija ponovo je poslala 5 divizija u napad. Bojište je bilo opet dugo 5 km i opet se divlje borilo za tvornice, prije svega za Crveni oktobar i za radničke četvrti oko tvornice. Zaslijepljeni znojem i dimom, njemački pješaci i posade tenkova jurišali su na položaje Crvene armije. Na udaljenosti koju je mogao dosegnuti bacač plamena nalazili su se vojnici Crvene armije. Iza jurišnih skupina njemačke i sovjetske jedinice, obavijene teškim i jetkim smradom užarenog metala, ugljena, spaljene cigle i tijela koja su ležela ispod ruševina, uhvatile su se u borbu prsa o prsa za svaku kuću. U svakoj kući ležela su razasuta tijela njemačkih vojnika. U kućama crvenoarmejci su granatama, strojničkom vatrom, bajunetama i noževima odbijali napade njemačkih vojnika. Svaka je soba postala utvrda. Sovjeti i Njemci vodili su grčevite borbe prsa o prsa, obavijeni prašinom i komadima žbuka i drveta koji su padali sa stropova. Kada bi Njemci po danu zauzeli neku zgradu, Sovjeti bi se vratili po noći. Stopala su im bila omotana u vreće kako bi prigušili zvuk čizama ili bi se prebacivali preko ogoljelih potpornih greda. Njemački vojnici nastojali su spriječiti ta ubacivanja ispaljivanjem signalnih raketa ili svjetlećih granata. Nakon što bi osvijetlili prostoriju, otvarali su preciznu strojničku i puščanu vatru, koja je trebala pokriti sve kutove u prostoriji. Čujkovljeva 62. armija bila je na izmaku snaga. Njegova elitna divizija, 13. gardijska, imala je 1500 živih vojnika. Neke pukovnije spale su na jačinu ojačanog voda. Od 400 vojnika 650. pukovnije na životu je ostalo njih 30. A ti preživjeli, uz to što su jedva odolijevali njemačkim napadima, morali su gledati kako se zatvara njihov put spasa. Volga se počela smrzavati. Umjesto malih parobroda i splavi, koji više nisu mogli ploviti Volgom, opskrbu su preuzeli čamci s veslima. Pod zaštitom noći okupilo bi se 20 do 25 čamaca i oni su pokušavali braniteljima na desnoj obali dopremiti hranu, streljivo i pojačanje. Ali većina čamaca nije prešla na drugu obalu Volge. Raznijeli su ih njemačka strojnička vatra i vatra iz lakih topova. Dnevni obroci crvenoarmejaca spali su na krišku prženog kruha tešku 25 grama i na 5 grama šećera. Nedostajalo je streljiva. Za svaku je pušku ostalo od 20 do 30 metaka. Sovjetski zrakoplovi pokušali su bacati pakete s hranom i streljivom, ali većina njih pala bi u rijeku, u njemačke ruke, ili bi se razbili o zemlju i tako oštetili streljivo. Najgore od svega, broj ranjenika povećavao se iz dana u dan. Ležali su u blatu, po njima je padala kiša ili susnježica, lijekova nije bilo. A nitko nije mogao otići iz Staljingrada. U studenom je sovjetska obrana, uslijed ove treće njemačke ofenzive, svedena na tih nekoliko mostobrana. Ono što je zanimljivo je činjenica da je vremenom opskrba 62. armije slabila. Sovjeti su proizvodili zapravo dovoljno da mogu tu armiju normalno opskrbljivati i bez obzira na velike gubitke koje su imali na samoj Volgi, dosta brodova riječne flote je potopljeno, oni su mogli koliko toliko normalno opskrbljivati. Međutim, veliki dio i hrane, i streljeva, i goriva, iako gorivo baš nije bilo, ono je bilo važno za grijanje i kuhanje u Staljingradu, nije bilo toliko važno za motorna vozila, je išla bila namijenjena drugim armijama,
jer su već negdje od rujna Sovjeti počeli smišljati veliku protuofenzivu koja je trebala razriješiti situaciju kod Staljingrada i za to su planirali opremiti potpuno nove armije, čak i potpuno nove grupe armija. Danas kad se gleda na taj potez da se odsječe čak i dio opskrbe municijom 62. armiji, možete reći da je to bio jedan jako veliki rizik. Čujkovi i njegovi zapovjednici bili su na rubu očaja. Njihovi vojnici u nedostatku streljiva sve su više u borbi upotrebljavali noževe, bajunete, lopate, cigle i komade armature. Gubici u takvim borbama bili su strašni. Sredinom studenog Čujkov je ovim riječima obavijestio vrhovno sovjetsko zapovjedništvo o stanju njegovih jedinica. Na izmaku smo snaga. Ponestaje nam streljiva. Čujkovo je vrhovno zapovjedništvo odgovorilo riječima: dobit ćete pomoć o kojoj niste ni sanjali. Takvo obećanje Čujkovu nije značilo ništa, ali njegova 62. armija morala je obraniti Staljingrad i kupiti još vremena za Crvenu armiju. U najvećoj tajnosti sovjetsko vrhovno zapovjedništvo pripremalo je plan protunapada i dovlačilo nove jedinice na Staljingradski front. Taj novi plan, jer već tokom rujna su Sovjeti nekoliko puta pokušali sa protuofenzivom, ali neuspješno, a novi plan kojeg su potpisali Žukov i Vasiljevski, a Staljin samo parafirao, završen je do kraja rujna razrađen. Vremenom su se pojavile slabe točke u samom njemačkom rasporedu. Njihova krila su bila dosta slabo zaštićena, upravo su na jednom krilu bili Rumunji, a na drugom krilu su bili Talijani. Sovjetski planovi su zapravo bili nalikovali na ono što su radili Njemci Sovjetima 41. Dakle, udariti iz dva smjera, stvoriti ogromna klješta, duboko u neprijateljskoj pozadini se spojiti, zatvoriti ta klješta i u kotlu ostaviti ogroman broj neprijateljskih vojnika, odnosno odsjeći ih od svoje pozadine. Njemačke izvidnice su uočile pokrete sovjetskih trupa, ali nisu shvaćale važnost. I tu sad dolazimo do jedne konstante Njemačke u ratu s Sovjetskim savezom i 41. i 42. a to je stalno podcjenjivanje Sovjeta. Oni su svako malo mislili da su Sovjeti gotovi, da oni više nemaju ni zapovjednog kadra, ni morala, ni vojnika, i ta podcjenjivanja su bila isto tako jedan od razloga velikih njemačkih promašaja i poraza na istočnom frontu. U zoru 19. studenog između 6 i 7 sati, u najtiši dio dana u Staljingradu, branitelji grada začuli su udaljene zvukove jake topovske vatre. Ali ovoga puta te granate nisu padale po njima. Sjeverno od grada vojnici jugozapadne fronte pod zapovjedništvom generala Nikolaja Vatutina i donske fronte pod zapovjedništvom maršala Konstantina Rokosovskog otvorili su vatru iz topova na položaje rumunjskih jedinica koje su čuvale lijevi bok njemačke 6. armije. Sovjetsko vrhovno zapovjedništvo održalo je obećanje koje je dalo Čujkovu. 62. armija dobila je pomoć o kojoj je samo mogla sanjati. 19. studenog 3500 topova, minobacača i višecjevnih bacača raketa otvorilo je 80-minutnu vatru na rumunjske položaje. Tako je započela operacija Uran. 13. studenog, dakle samo dva dana nakon posljednje velike njemačke ofenzive u Staljingradu, u Kremlju je određeno da će nova ofenziva započeti 19. studenog te godine. Dan prije planiranog početka, dakle 18. studenoga, zapovjednik jednog motoriziranog korpusa Crvene armije, general Voljski, je hitno obavijestio Staljina da napad treba odmah odgovoriti ako se želi izbjeći katastrofa. I sad je Staljin bio malo u nedoumici i podhitno je Vasiljevski doletio u Moskvu i uspio dokazati da Voljski nije u pravu. Uspio uvjeriti Staljina da će sve biti u redu, da ofenziva treba započeti 19. studenog kako je planirano, da je ona maksimalno pedantno isplanirana. I ona je stvarno započela 19. studenog i Sovjeti su angažirali tri fronta. To je u sovjetskoj vojnoj terminologiji naziv za grupu armija. Bila jugozapadna, njome je zapovjedao Vatutin, donska kojom je zapovjedao Rokosovski
i Staljingradska kojom je zapovjedao Jeriomenko. To su bili elitni zapovjednici Crvene armije sve. A sam Vasiljevski je bio koordinator svega. Već 23. studenoga, dakle samo 4 dana nakon početka ofenzive, sovjetske jedinice sastale su se u selu Sovjetski. To je na krajnjoj točki one velike ove okuke Dona. Njemci u Staljingradu bili su zapravo u tom trenutku opkoljeni. Hitler je 8. studenog u Minhenskoj pivnici održao govor pred svojim starim stranačkim drugovima. Nakon tog govora Hitler i njegova pratnja otišli su u Obersalzberg kako bi se nauživali svježeg alpskog zraka. Idilu je prekinuo telefonski poziv iz Rastenburga u istočnoj Pruskoj. Iz bunkera glavnog stožera zvao je načelnik, general Zeitzler. Nakon izvještaja o alarmantnim vijestima koje su stizale sa Staljingradske fronte, Zeitzler je zatražio dopuštenje da povuče 6. armiju iz Staljingrada. Hitlerov odgovor bio je kratak. Neću napustiti Volgu. Neću se povući s Volge. Hitler je odlučio formirati grupu Armija Don. I zapovjedne grupe Armija Don bio je Feldmaršal von Manstein, vjerojatno najdarovitiji njemački zapovjednik uopće u Drugom svjetskom ratu. I njemu je dao jako puno zadataka. Zadatak je bio zaustaviti sovjetski proboj, zatim vratiti položaje i deblokirati 6. armiju. Za to mu je dao 3. i 4. rumunjsku armiju, relativno slabo upotrebljive, 4. oklopnu armiju, a u sastavu grupe Armija Don bila je 6. armija, dakle ona ista armija koja je bila opkoljena u Staljingradu. Ono što je von Manstein uočio, a što mnogi drugi nisu vidjeli, je to da je prijetilo odsjecanje kompletne grupe Armija A. Dakle, ne samo 6. armija, nego kompletno je cijeli Kaukaz i sve se potencijalno moglo odsjeći. I na neki način njemačka je sreća bila u tome što Sovjeti u tom trenutku nisu imali dovoljno snage za jednu takvu veliku zamašnu operaciju, pa su Njemci imali dovoljno vremena da se izvuku. Istovremeno je u njemačkoj vrhovnoj komandi u Berlinu su se počele događati neke doista dramatične stvari. Naime, za razliku od Hitlera, neki su vidjeli što se Njemcima sprema kod Staljingrada. Prije svih riječ je o generalu Zeitzleru. Te general Zeitzler je uporno molio Hitlera da se dozvoli probij 6. armiji iz Staljingrada, inače će propasti. Uporno je na onim dnevnim savjetovanjima koje su imali pokušavao među drugim visokim zapovjednicima Wehrmachta pronaći nekog saveznika. Međutim, to mu je relativno teško polazilo za rukom, jer prije početka savjetovanja svi bi se složili s njim. Međutim, kada bi Hitler ušao u prostoriju, svi bi se počeli slagati sa Hitlerom. U tome je posebno prednjačio Feldmaršal Wilhelm Keitel, jer je neobično nesposoban čovjek na neobično visokom položaju. Devetnaestog studenog građani Sovjetskog saveza nisu znali ništa o operaciji Uran. Niti 20. u novinama se nije moglo pročitati ništa o uspjesima Crvene armije kod Staljingrada. 21. Moskovska pravda posvetila je svoj uvodnik sjednici Akademije znanosti u Sverdlovsku. Niti tog dana nije bilo riječi o borbama kod Staljingrada. Noću 22. studenog specijalno priopćenje najavilo je izvanrednu vijest da su prije nekoliko dana sovjetske jedinice krenule sa sjeverozapada i juga Staljingrada, da su zauzele Kalač i kod Krivomuzginskaje i Abganerova presjekle dvije željezničke pruge koje su opskrbljivale Njemce u Staljingradu. Uzbuđenje u Moskvi bilo je golemo i na ustima svih bila je jedna jedina riječ. Načalos. Počelo je. 14 dana nakon početka operacije Uran počela je operacija Saturn, još ambiciozniji plan sovjetskog vrhovnog zapovjedništva. Sovjeti su operaciju Saturn, to je bila paralelna operacija koja je trebala ići dole prema jugu, malo odgodili i to je zapravo bila dosta dobra odluka. Naime, to je svoje pedantnosti, sovjetska obavještajna služba je napravila jedan prilično grub previd. Oni su naime procijenili da će operacijom Uran otprilike 90.000 njemačkih vojnika biti odsječeno i da će ih u obruču biti otprilike 90.000. Međutim, njih je bilo između 300 i 330.000 u obruču, na što Njemci, Sovjeti nisu računali i naravno došlo do iznimno žestokih borbi. Došlo do snažnog otpora 6. armije.
Njemci koji su tada bili opkoljeni bili su 60 do 120 km kako gdje od svoje pozadine, dakle od drugih njemačkih jedinica. Opkoljene su 22 divizije i to na području veličine otprilike 1500 četvornih kilometara. Hitler se 22. studenog vratio u ratni stožer u Istočnoj Pruskoj, u bunker nazvan Vučja jama. Istog dana Paulus je javio da je njegova 6. armija opkoljena u Stalingradu. Hitler mu je odgovorio naredbom da Paulus premisti svoj stožer u opkoljeni Stalingrad. Stvorite džep. Sadašnju frontu na Volgi i sadašnju frontu na sjeveru držite pod svaku cijenu. Opskrba dolazi zrakom. Zeitzler, von Manstein i zapovjednik armijske grupe B von Weichs tražili su od Hitlera da zapovjedi 6. armiji prodor iz Stalingradskog kotla. Hitler takvu zapovjed nije dao. Kako se situacija kod Stalingrada pogoršavala, tako je Zeitzler demonstrativno izvjesno vrijeme u siječnju 1943. u Berlinu u vojničkoj menziji tražio da mu donesu istu onu hranu koju jedu Njemci pod Stalingradom. Pa mu onda to Hitler zabranio, jer da nema nikakvog smisla da se on izgladnjuje. A jedna od rijetkih zabrana koje je Hitler u Berlinu uveo u znak podrške njemačkim vojnicima pod Stalingradom bila je ta da je zabranio u oficirskom klubu točenje konjaka i šampanjca. Paulus je izabrao ostanak u Stalingradskom kotlu. Slušao je Hitlerovu zapovijed da ne smije napustiti Stalingrad i nadao se da će ga iz zraka opskrbljivati Luftwaffe i da će se von Manštajnove armije probiti do njega. Ali obje nade ostale su neispunjene. Istovremeno kako je ta armija ostala odsječena, nju je trebalo nekako opskrbljivati. Kopnom to više nije bilo moguće, proboj je Hitler zabranio. I jedan od ljudi koji su imali neobično važnu ulogu u propasti te 6. njemačke armije bio je zapovjednik Luftwaffe-a Hermann Göring. Hermann Göring je svečano obećao Hitleru da on može iz zraka opskrbljivati pomoću svoje 4. zračne flote kompletnu 6. armiju kod Stalingrada, iako je u trenutku kada je to izjavio znao da je to nemoguće. Naprosto je to bilo fizički nemoguće. Naime, odsječenim vojnicima kod Stalingrada trebalo je otprilike 700 tona raznog materijala dnevno. Minimum je bio 500 tona. Ukupni kapacitet 4. zračne flote bio je 300 tona. A ne samo da je taj kapacitet bio nedovoljan, nego je vrijeme moralo biti svaki dan lijepo i idealno i sovjetska protuzrakoplovna obrana nije smjela postojati po njegovim proračunima. U najboljim danima, dakle negdje od 24. studenog pa do početka siječnja 1943. godine, prosjek je iznosio 102 tone dnevno. Dakle, apsolutno ispod svakog minimuma. U međuvremenu kako je napredovala sovjetska ofenziva, oni su na tom opkoljenom području na tih 1500 četvornih kilometara malo po malo Njemcima oduzimali aerodrome. Na kraju su Njemci ostali bez jednog aerodroma na tom području, pa su mogli biti opskrbljivani iz zraka, ali samo padobranima. U tom trenutku, to je već bilo pred kraj iza 16. siječnja, pred sam kraj bitke, dnevno je Göring uspjevao isporučiti 6 do 8 tona od 700 potrebnih tona. I vrlo često je tih 6 do 8 tona bilo prilično neupotrebljivo, jer su tu vrlo često bili propagandni materijali, sanduci sa željeznim križevima ili recimo jednog dana su im dostavili 4 tone papra i mažurana. Ipak, von Manstein je krenuo u tu svoju planiranu ofenzivu 12. prosinca i krenuo je prema Stalingradu. Istovremeno su u Stalingradu trebali čekati njemački tenkovi, njih 60 do 80 koliko ih još tamo bilo, i u datom trenutku do kojeg nikad nije došlo su trebali krenuti prema von Manštajnu. Oni se zapravo praktički nisu smjeli niti paliti, oni su bili korišteni kao obični topovi, samo eto imaju gusjenice, jer su u tom trenutku imali benzina za 30 km. Istovremeno je njemačka vojska bila u sve lošijem i sve jadnijem stanju. Temperature su često bile ispod minus 30, pa čak i ispod minus 40 stupnjeva Celzijusa, a oni su bili u ljetnim uniformama.
U siječnju im je sljedovanje, dnevno sljedovanje kruha svedeno na 70 grama ili prevedeno na jednu šnitu kruha dnevno i dvije porcije nekakve juhice od krumpira bez masti, bez ikakve masnoće, bez ičega, jer na tome su oni morali živjeti. Krajem 42. godine njemačka 6. armija bila je na izmaku snaga. Bojištem je vladala strašna zima. Tu je zimu opisao Aleksandar Wert, ratni dopisnik BBC-a i Sunday Timesa. Ujutro je bilo samo minus 20, zatim je bilo minus 30, pa minus 35, zatim minus 40, te napokon minus 44. Čovjek mora doživjeti studen od minus 44 ispod nule da dozna što to znači. Ostajete bez daha. Dišete li u rukavicu, s mjesta se na njoj stvori tanak sloj leda. Ništa nismo mogli jesti jer se sva hrana, kruh, kobasice i jaja pretvorila u kamen. Čak i kad ste nosili valjenke i dva para vunenih čarapa, morali ste čitavo vrijeme micati nožnim prstima da bi vam krv i dalje cirkulirala. Bez valjenki svakako bi dobili ozebljene, a Nijemci valjenki nisu imali. Jednom sam izvadio olovku kako bih zabilježio par riječi. Prva riječ je bila dobro napisana, drugu kao da je naškrabao pijanac, a posljednju paralitičar. I dok sjedite u kamionu potpuno zgureni i osjećate se prilično udobno, ne možete ni podnijeti pomisao da se pomaknete. Osim što mičete prstima ruku i nogu i od vremena do vremena počešete nos, obuzme vas neka vrst duševne i tjelesne tromosti i osjećate se kao drogirani. A ipak, morate biti na oprezu. Odjednom sam ustanovio da mi studen nagriza koljena. Osim odjeće, boca votke je u ovakvim prilikama vaš pravi saveznik. Hvala Bogu, nije se smrzla. I česti mali gutljaji mnogo su mi značili. 19. prosinca su Njemci došli do najbliže Stalingradu. Von Manštejnova grupa armije Don. Došli su na otprilike na jedno mjesto na 68 km od Stalingrada, na 68 km od 6. armije, ali im je svima bilo jasno da one dalje ne mogu, da jednostavno nemaju dovoljno snage, te da treba iz Stalingrada krenuti prema njima i na taj način izvući 6. armiju. Međutim, Hitler je to ponovo odbio. Načelnik štaba 6. armije, general Schmidt, je procijenio da oni u Stalingradu mogu izdržati u najboljem slučaju do Uskrsa, ali uz pretpostavku da se opskrba normalizira. Na Božić, baš na sam Božić, je sama 6. armija, pa i tada već velika većina i vojnika, ne samo zapobjednika, shvatila da je zapravo priča gotova. Da Sovjeti tu njemačku ofenzivu koja je započela 12. prosinca nisu baš samo promatrali, i započela je nova snažna sovjetska ofenziva. Ona ofenziva u studenom je otpuhala Rumunje, a ova ofenziva je razbila talijansku 8. armiju. 4. rumunska armija pa je praktički potpuno prestala postojati, a vanjska linija, tad su bile, kao što sam kazao, na otprilike 68-70 km od Stalingrada, vanjska linija je gurnuta na 120 do 200 km od Stalingrada. Osmog siječnja 1943. tri mlada časnika Crvene armije prešla su noseći bijelu zastavu njemačke crte obrane u sjevernom dijelu grada i predala generalu Paulusu ultimatum maršala Konstantina Rokosovskog. Stanje vaših trupa je očajno. Pate od gladi, bolesti i hladnoće. Okrutna ruska zima jedva da je i počela. Žestoki mrazevi, hladni vjetrovi i vijavice tek će doći. Vaši vojnici nemaju zimske odjeće i žive u užasnim higijenskim uvjetima. Vaša situacija je beznadna i svaki danji otpor je besmislen. S obzirom na sve to i kako bi se izbjeglo nepotrebno prolijevanje krvi, predlažemo vam da prihvatite uvjete predaje. 10. siječnja je započela nova velika ofenziva Sovjeta, ali ovaj put protiv same 6. armije.
Naime, dotadašnje sovjetske ofenzive su išle po njemačkim bokovima sa ciljem odsjecanja ili onemogućavanja spajanja njemačkih jedinica sa 6. armijom. Naravno, u Stalingradu su se i dalje cijelo vrijeme vodile izuzetno žestoke borbe, ali nije bilo samog klasičnog ofenzivnog udara na samu 6. armiju. 10. siječnja i to se konačno dogodilo i do 16. siječnja područje koje je kontrolirala 6. armija je prepolovljena, a 24. siječnja su Njemci rascijepljeni u samom Stalingradu. ...24. siječnja Crvena armija poslala je još jednu ponudu za časnu predaju 6. armije. Paulus je Hitleru poslao radijsku poruku. Vojnici su ostali bez streljiva i hrane. Postalo je nemoguće učinkovito zapovijedati obranu. 18.000 ranjenika je bez hrane, lijekova i zavoja. Daljnje pružanje otpora je besmisleno. Slom je neizbježan. Armija zahtjeva hitno dopuštenje da se preda, kako bi bili spašeni životi vojnika. Hitler je isti dan odgovorio ovom porukom. Predaja se zabranjuje. 6. armija branit će svoje položaje do posljednjeg čovjeka i posljednjeg metka i svojim herojskim držanjem daće nezaboravan doprinos u uspostavljanju obrambene fronte i spasu zapadnog svijeta. A onda je došao 30. siječanj 1943. govori profesor Tihomir Ponoš, novinar Vjesnika. 30. siječnja von Paulus piše Hitleru da je krajnji slom za 24 sata i traže dozvolu da se preda. A Hitler njemu odgovara tako što ga unapređuje feldmaršala i kaže da se još u njemačkoj povijesti nije dogodilo da je neko tko ima maršalski čin bio zarobljen. A to se onda dogodilo 31. siječnja, dakle točno jedan dan nakon što ga je unapredio u feldmaršala. Kompletna ta južna grupa 6. armije u Stalingradu je prestala pružati bilo kakav otpor. Zarobljen je von Paulus sa kompletnim svojim stožerom i oni njegov stožer su bili u očajnom psihofizičkom stanju, a otpor od sjeverne grupe završio je 2. veljače i time je zapravo završila ta ogromna bitka za Stalingrad. Neposredno nakon toga prva stvar koju su išli napraviti je bila je sahraniti poginule Njemce i Rumunje u Stalingradu. Sahranili su ih po sovjetskim podacima 147.200 u samom Stalingradu. Zarobljeno ih je bilo 91.000. Jedan dio se naravno smatrao nestalim, 42.000 ranjenika su uspjeli izvući zračnim mostom i ta 91.000 je zapravo nastavila svoju kalvariju. Naime, kako su Njemci odbijali sovjetsku ponudu za časnu predaju, još sa samog početka siječnja 1943. godine, onda su sovjetski vojnici, odnosno sovjetski generali, s obzirom da su ovi kapitulirali mjesec dana nakon što su im Sovjeti to ponudili, prema njima malo drugačije ponašali. Recimo, prema prvim uvjetima kapitulacije sovjetskim, mogli su zadržati Njemci sva svoja odlikovanja, a časnici čak i osobno naoružanje. Tada toga više nije bilo, jer tih 91.000 vojnika prvo je napravljena jedna ogromna parada u Moskvi, bila svojevrsna parada vjednika i poraženih. Poslani su u Sibir i u logore u drugim krajevima Sovjetskog saveza i njih ukupno 1500 se vratilo. Od njih 330.000 koliko ih je bilo u obruču, ih se vratilo poslije 2. svjetskog rata u Njemačku. Poštovani slušatelji, slušali ste povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija koju su za vas pripremili. Glazbena urednica Melita Jambrošić, tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimile Nikolina Ćulum i Katarina Barišić. Emisiju je uredio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja. Ehradlo,